Ako ste ikada prolazili kroz centar Zagreba, vjerovatno ste prolazili pored jednog mračnog mjesta koje je ostavilo neizbrisiv trag u kolektivnoj svijesti ovog grada. Na kraju ću vam pokazati kako je jedna obitelj suočena s najgorim noćnom morom, a sada sam ja, vaš vodič kroz svijet True Crime priča, na kanalu Trag Tame. Danju, ovo mjesto izgleda kao bilo koje drugo, ali noću, kada ulice postaju puste i tmurne, atmosfera se potpuno mijenja. To je mjesto gdje se dogodio jedan od najmisterioznijih i najnerješenijih slučajeva u recentnoj povijesti Zagreba. Razlog zbog kojeg ćemo se danas baviti ovim slučajem je taj što postoje mnoge neriješene pitanja oko same smrti. Kao i u svim našim pričama, naš fokus će biti na činjenicama i istrazi, dok ćemo nastojati izbjeći glorifikaciju nasilja. Prvo pitanje koje se nametnulo tokom istraživanja bio je identitet žrtve. Tko je bio čovjek koji je izgubio život na ulicama Zagreba i kako je točno dogodila njegova smrt? Drugo pitanje je vezano za okolnosti same smrti. Bilo je nekoliko svjedoka koji su prisustvovali događaju, ali njihove izjave nisu bile potpuno jedinstvene. Shodno tome, postojale su razlike u njihovim izjavama koje su bile u sukobu s činjenicama. Treće, i možda najvažnije pitanje, je pitanje krivice. Tko je odgovoran za smrt čovjeka koji je izgubio život na ulicama Zagreba? Ili je to bio nesretni slučaj, ili je riječ o nečemu mnogo kompleksnijem? Kada govorimo o istrazi, važno je zapamtiti da ćemo se držati činjenica i nikada nećemo glorificirati nasilje. Naš cilj je da predstavimo činjenice i pokušamo razumjeti šta se zapravo dogodilo. U slučaju o kojem govorimo, istražitelji su imali velikih poteškoća jer su okolnosti same smrti bile nejasne. Nisu postojale dovoljno dokaza koji bi pomogli da se rasvijetli slučaj. Svjedoci su bili u sukobu, a forenzička analiza nije dala nikakvih konkretnih rezultata. Dakle, šta je zapravo dogodilo tog tamnog dana u Zagrebu? Kakav je bio sudbinov put koji je doveo do ove tragične smrti? Na kraju ću vam pokazati kako je jedna obitelj suočena s najgorim noćnim morom i šta su otkrili tokom svoje vlastite istrage. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati Trag Tame i uključi zvonče.